For more than a year now, predsjednik Barack Obama nije gubio vrijeme objavljivanjem podrške za Hillary Clinton. To je obznanio putem videa koji je sastavljen u kampanji Clintonove. look, I know how hard Poznato this mi je job kako can be. ovaj posao može biti That's why težak, I know zato znam da će Hillary will be Hillary so u tome good at biti it. jako dobra. In fact, I Zapravo, don't mislim think da do there's sada ever nije bilo been nikoga someone tko je so toliko qualified to hold this kvalificiran office. da obnaša tu dužnost. She's got the Ona courage, posjeduje hrabrost, the compassion, suosjećanje i and the srce za heart taj to posao. get the job done. Video je objavljen netom nakon dugog sastanka Obame sa suparnikom Clintonove, Bernieom Sandersom, u Bijeloj kući. Sanders je za novinare izjavio da se uskoro planira sastati s Clintonovom, te u optimističkom tonu dodao da će se Ujedinjeni demokrati zajednički sučeliti s vjerojatnim predsjedničkim kandidatom Republikanske stranke Donaldom Trumpom. I am going to do everything in my power. Učinit ću sve što je u mojoj moći i raditi što više mogu kako bih zajamčio da Donald Trump ne postane predsjednik Sjedinjenih država. Trump je objavio svoju reakciju na Twitteru, pozivajući se na svoju omiljenu karakterizaciju Clintonove kao pokvarena Hillary. Obamina podrška dolazi samo nekoliko dana nakon što je Clintonova osigurala nominaciju Demokratske stranke poslije preliminarnih izbora koji su završili puno većom podijeljenošću od očekivanog. Hillary Clinton zahvalila se svojim pristalicama u utorak nakon pobjede u 4 od 6 nadmetanja, uključujući Kaliforniju. So we all owe so much to those. Svi mi toliko dugujemo onima koji nam prethode, a večeras pripada svima vama. Sanders se također sastao sa svojim demokratskim kolegama u Senatu, među kojima je bio i senator Chuck Schumer iz New Yorka. He's not worn down, he's On not bitter. nije iscrpljen, nije ogorčen, nije ni ljut. Rekao sam mu da sam ponosan na njega i ono što je postigao. Demokrati očekuju da će Sanders uskoro podržati Clintonovu kao predsjedničku kandidatkinju, kaže analitičar Kyle Kondik. Očekujem da će Sanders na kraju stati uz Hillary Clinton, iako možda ne tako očigledno. Sad je samo pitanje kako ponovno ujediniti demokratsku stranku i koliko je Sanders voljan pomoći u tim naporima. Unatoč žučnim preliminarnim izborima demokratske stranke, Trump će u konačnici biti ujedinitelj, tvrdi Bill Goldstone. Ako je gospodin Sanders ozbiljan kad kaže, kao što je već često spominjao, da su razlike između njega i bivše državne tajnice Clinton neznatne u usporedbi s razlikama između njih dvoje i Donalda Trumpa, onda će Trump učiniti sve u svojoj moći da ponovno objedini svoju stranku. Clinton i Obama pojavit će se prvi put u sklopu zajedničke kampanje sljedećeg tjedna u Wisconsinu.